Dragi planinari, danas vas vodimo na Omišku Dinaru, feratom Fortica do vrha Kula. Ukoliko se u Omiš dolazi iz smjera Splita Jadranskom magistralom, u Omišu treba prijeći most preko rijeke Cetine i odmah skrenuti lijevo u smjeru Poljica. Iza prvog tunela s desne strane je parkiralište Planovo. Tu je početna točka za uspon na feratu Fortica. Početak staze nalazi se kod skretanja na parkiralište odmah s desne strane. Ulaz u stazu nije markiran, ali je vidljiv utabani put koji vodi do kapelice. Nakon kapelice s lijeve strane kreće uspon feratom Fortica. Ferata Fortica gotovo cijelom svojom duljinom prolazi grebenom, a što se više penjemo, otvaraju se prekrasni vidici na Omiš, ušće Cetine i Jadransko more. Ferata, odnosno osigurani klinčani put, nije teška i unatoč karakterističnom krškom terenu, stijene na ovom dijelu nisu trusne, što olakšava prolazak i čini ga sigurnijim. Na uskom dijelu hrbta potrebno se osigurati. Kratka vertikalna stijena osigurana je sajlom i klamfama. Mjesto gdje završava prvi dio ferate. Drugi dio ferate prolazi sjeveroistočnom stranom podnotvrđave Fortica. Na sjeverozapadnom obronku Omiške Dinare u 15. stoljeću sagrađena je tvrđava Fortica sa svrhom obrane Omiškog, ali i šireg područja od neprijatelja. Sa tvrđave se otvaraju vidici na sve strane. Nakon Fortice, staza u smjeru vrha Kula ide izohipsom podnog grebena zapadnom stranom Omiške Dinare. Tim dijelom uređena staza prolazi zaselcima Borka, Pešići i Čečuci. Staza nastavlja visokom borovom šumom iz koje se na nekoliko mjesta otvaraju vidici na Omiš i Poljičku planinu. Daljnjim usponom dolazi se do planinarske kuće Imbar i izvora vode. Od kuće do vrha Kula staza počinje strmijim usponom da bi nastavila krševitom zaravni i završnim usponom po kamenim gromadama do samog vrha. Na vrh Omiške Dinare Kula, na 863 metra nadmorske visine, dolazi se za 2,5 sata hoda od tvrđave Fortica. Sa vrha usmiraj dana. Kao nagrada za prijeđene korake i kilometre dolaze pogledi na Biokovo, Pelješac, Hvar, Brač, Šoltu, Split i dalmatinsko zaleđe u kojem je Cetina našla svoj put do Jadranskog mora.